Sada bismo do Medekovčine. Pa da, sjeverozapadni dio Hrvatske uvijek je u povijesti bio interesantan. Plemićima koji su ovdje gradili zamkove, dvorce, kurije, nažalost danas mnogi od tih dvoraca propadaju. Propadaju, ali nešto se novce iz europskih fondova ponekad i nađe, pa je za jedan od njih novac se stigao upravo za obnovu jednog od perivoja. Nadamo se da će u budućnosti novac stići za obnovu samoga dvorca. Barokni dvorci u Bedekovčini vrijedna su baština koju i učenici srednje škole Bedekovčina, osobito budući građevinski tehničari, mogu proučavati. Dvorac Gornja Bedekovčina već desetljećima služi kao ustanova za odgoj ženske mladeži, no uz najavu dvorac se može posjetiti i razgledati iznutra i izvana. Učenici ga često pohode i pišu radove o njemu. Dvorac Gornja Bedekovčina jedan je od najljepših zagorskih dvoraca. Gradila ga je obitelj Bedeković od 1740. do 1750. godine. Stilski je potpuno čist, izgrađen u stilu baroka. Jednokatan je, pravokutnog tlocrta, ima strmo četverostrešno krovište, a barokni tornjić na vrhu krova, nažalost, izgorio je sredinom 20. stoljeća. Prilično očuvan izvana, dvorac Gornja Bedekovčina nekada je imao krasan perivoj, tenisko igralište, jezerca. Danas je vrlo zapušten. Upravo se priprema dokumentacija za obnovu, a novac dolazi iz programa HICAPS Europske unije za uređenje i revitalizaciju povijesnih parkova dvoraca. Sljedeće godine počet će uređivanje jednog hektara perivoja. To je međunarodni projekat gdje smo mi partneri zajedno sa partnerima iz Slovenije, iz Italije i iz Poljske. Iz Hrvatske imamo partnere grad Varaždin i jedna udruga iz Varaždina. Projekat iznosi za općinu Bedekovčinu 100.000 eura. Znači, financirani su iz fondova u iznosu od 85%. A mi smo se i kandidirali za ovaj preostali dio na Ministarstva potpore europskih fondova i tu smo dobili jedan dio sredstava, tako da sami proračun općine Bedekovčina ne bi bio puno opterećen s ovim projektom. I stabla u perivoju zaštićena su unutar spomeničke baštine, ali ako su oštećena moraju se porušiti pa zasaditi mlada. Uredit će se prilazna staza dvorcu, kružna šetnica, rukohvati, klupice za odmor, svjetiljke, informativne ploče te posaditi nove biljke. Dvorac će za sada ostati kakav jest, ali će ga okruživati mnogo ljepši perivoj. Na južnom pročelju vidimo lijepo oblikovane prozorske otvore, razdvojene pilastrima i ukrašene nadprozornike. Također, na prozorima prizemlja nalaze se lijepe kovane željezne ograde. To je ostalo sve originalno. Također, kao i sjeverni ulazni portal, gdje se u sredini nalazi obiteljski grb, a u unutrašnjosti dvorca nalazi se trokrako barokno stubište s perforiranom kamenom ogradom. Bedekovčina ima jako velike potencijale što se tiče turizma. Imamo jako popularna Bedekovčanska jezera i ovaj dvorac i okoliš bio bi samo jedan dio toga, znači za mogućnost dolaska turista, obilaska tih znamenitosti, tih perivoja, tih šetnica i ostali sadržaja. Dvorac Gornja Bedekovčina na putu je revitalizacije i promidžbe u kontekstu obogaćivanja i očuvanja kulturne baštine država središnje Europe te održivog kulturnog razvoja.